Pozdrav svima, dobrodošli još jedan novi video. U današnjem videu ćemo opet guliti danas srećke. Imamo danas neke nove srećke u pitanju. Ovdje imamo 10 komada nove srećke od Hrvatske lutrije. Evo, a ljudi, a vi se dolazite se bavite pretplatiti. Je sama pretplata besplatna. Idemo na samo guljenje. Evo ovako vam izgleda nova srećka od, imamo 10 eura, jackpot eksplozija, ovako moramo to osvojiti 3 eura jackpota u iznosu od 70, 150 i 50 eura, sam prosjek u biti vrednosti, 1 je 1:3, znači točno negdje 4-5 srećki. Idemo sa u biti sretnim brojevima, 55, 108, 16, 54, 6, 51, 36, to su uvijek takve igre gdje trebate meti, ovo je baš za vidu za jedan, baš, 19, 32, 43, ne, to su uvijek, nema baš, da će se nam biti malo posrećiti, samo tu je broj 355, ja. Idemo, 8, ne, 30, 18, tu je za jedan opet 53, ne, 15, ništa, opet za jedan, to je baš, nije opet, to je ovo za jedan, 49, ne, 41, 21, 48, 6, nije, uvijek imamo, nije baš sreća baš na takvim srećkama, 40, imamo zadnje, 25, ne, 39, ne, opet za 1, 17, opet za 1, 27, opet za 1, idemo zadnji, 24, ništa. Ova srećka je gubitna, prva je gubitna. Idemo, 13, 41, 47, 14 i 4. Ova srećka gubitna. Idemo sa srećkom broj 9. Idemo sretne brojeve. Ovo je morala biti nekad malo već ta devetka. Idemo, ja ćemo opet malo isto tako. Kad će biti malo bolje i zanimljivo, gledajte. 33, 23, 13, imamo 1 i tu imamo 35, to je 2, 27, opa, ovo je baš, na drugi srećki baš je se posrećilo. Idemo, 36, 1, 2, 3, 4, 5, ovo je 5 komadi, ovo je baš, 5 komada. Idemo dalje, 53, 9, 37, 3, 55. Imamo sad 5 komada, smo sad, da vidimo. 31, 44, 48, 22, 24, to je 6. Opa, 6 komada. Idemo, 21, 4, 7, 15, 35, 8 i 8 komada. 8 komada. Da idemo. 8. Malo se uvijek zjesnuto guli. 8, 9, 10. 10. Ovdje imamo 10, znači 10 brojeva. Idemo po redu. Ovako, imamo tu broj 13, da idemo, to je 5 eura, 35, to je 5, da je 10, 10, 36,
10, to je 50 eura. Znači ovdje smo osvojili 50 eura. Malo me se kopiti kamera zgasila, evo morate u biti prevedeti, tu imamo 50 eura smo osvojili. Srećku broj 12. I ovdje imamo broj 43. Sad ćemo... Ovo sam zajebano gulje. Dobra. Imamo, to su biti setni brojevi. Idemo da probamo... Sad ćemo ovo tu, da idemo ovak. 45, ništa. Ova zadnja sečka ćemo malo ovak. 28. 7. 9, 39, za 1, 40, ne, 4, ne, 12, samo, ne, 24, op, 1, evo ga, evo 1, imamo 1, baš na zadnji, ha, 41, kaj je to, 19, ja, majke tiga, samo, imamo Janu, 19, ja sam malo tu zgulilo, boste uspeli vidjeti 19, tu je, 6, 2, majke ti, 1, 2, 3, 17, 4, 5, 5, 14, 5, 36, ništa, ovo je baš 46, ne, 5, imamo sad 5, ništa, 5, šovjek je 5, 48, 5, 19, ja, 6, 7, to sam 7, 24, 8, 55, ništa, 8, još bi trebali biti 2, 18, evo, za 1, 2, evo 3, to je to, 11, još vam jedna fali, 38 i to je to. Ovdje imamo 10 u biti dobitaka, kak baš na zadnji, ne vjerovate. 24, to je 1, 1, jaj. To je 10 euro. A kaj, pa to malo već vidite, dok je oma tako je 10 eura već. Haha, ne vjerovate. 19, evo. 56. 35, 44, 17, 11 i 38. Ovdje smo osvojili 10 eura. Evo ovako, da vam ovako, ovdje imamo 8 u biti srećki koje su jako gubitne. Ja znam, ima jako puno srećki kada na tim hrvatskim nutrinama gubitna. Srećka, idemo na u biti na dobitne. Ovdje smo tu osvojili 10 eura. Evo osvojili 50 eura, znači ukupno 60 eura smo osvojili. Evo uspjeli smo bar jedan dio novca u biti vratiti. Evo nadam se da vam se ljudi sviđa ovaj video, nabacite jedan veliki like, komentirajte, dijelite i vidimo se u nekom novom videu. Ćao!